Tri desetljeća nakon Napoleonovih ratova u Europi bude se nacionalne svijesti i traže se osnivanje zajedničkih država. Formiraju se novi savezi i granice. Italija je stoljećima bila skup podijeljenih suparničkih monarhija, od kojih su često neke bile pod stranim utjecajem. Želja za ujedinjenjem dovodi ih do ratova za nezavisnost, u kojima im je glavni protivnik bila Austrija. Konačno, 1861. godine stvorena Kraljevina Italija, a Viktor Emanuel II. Proglašen je kraljem. Ono što još muči Italijane je postojanje papinske države pod pokroviteljstvom Francuske i austrijska kontrola prostora Venecije. Zbog prevlasti u Njemačkom savezu, najutjecajnije države Prusija i Austrija nalaze se pred sukobom. Godine 1865. pruski kancelar Bismarck podnio je Austriji prijedlog da Austrija ustupi pruskoj pokrajine Schleswig i Holstein uz određenu novčanu naknadu. U isto vrijeme, Italija je ponudila Austriji 1000 milijuna lira za Veneciju. Austrija je glatko odbila obje ponude. Prusija i Italija sklopile su tad pakt o zajedničkom napadu na Austriju kako bi je natjerali na rat sa dva fronta. Na sjeveru Europe, u ratu koji je trajao samo 7 tjedana, Prusi su u nizu manjih bitaka porazili austrijske saveznike, a u presudnoj bitci i Austrijance. Pošto je ostvario cilj uklanjanjem Austrije iz Njemačkog saveza, Bismarck nije nastavio prema Beču, već se zadovoljio anektiranjem osvojenog zemljišta i činjenicom da je učinjen prvi korak u osnivanju Njemačke nacionalne države. Na južnom bojišnici, Italija je već nekoliko dana nakon objave rata krenula u ofanzivu, ali je ubrzo zaustavljena u bitci kod Kustoze, gdje je doživjeli odlučujući poraz. Ali pošto je Austrija morala sklopiti nametnuto primirje s Prusima, Habsburgovci su odlučili ipak prepustiti područje Venecije Talijanima, pa su ga predali Francuskoj, koja je trebala posredovati u tom procesu. Međutim, ponižene talijanske oružane snage protivili su se ovom prijedlogu i sve je upućivalo na mornaricu da u jednoj velikoj pobjedi omogući časno zaključiti rat. Talijanska mornarica, Regia Marina, osnovana je istodobno s proglašenjem Kraljevine Italije 1861. godine. Većina brodova pripremljenih za rat s Austrijom bila je izgrađena u francuskim brodogradilištima prema tada najmodernijim standardima pomorskog ratovanja. Dvije velike oklopnjače, Red Italia i Red Portogallo, građene su u Sjedinjenim Američkim Državama tijekom Američkog građanskog rata, dok je u Velikoj Britaniji dovršena moderna tvrđavska oklopnjača s kupolama, Affondatore, brod koji se u to vrijeme smatrao jednim od najmoćnijih ratnih plovila na svijetu. Na papiru, flota kralja Viktora Emanuela djelovala je znatno nadmoćnije od austrijske, no u stvarnosti je Regia Marina bila opterećena unutarnjim rivalstvom između napuljske i sardinijske komponente. Zapovjedni kadar bio je razjedinjen dubokim osobnim i političkim sukobima. Admiral Carlo di Persano, viceadmiral Giovanni Albini i kontraadmiral Giovanni Vazza međusobno su bili u gotovo otvorenom neprijateljstvu, što je ozbiljno narušavalo borbenu spremnost i zapovjednu koheziju mornarice. Na čelo talijanske operativne flote postavljen je admiral grof Carlo Pellion di Persano, senator i bivši ministar mornarice. Bio je iskusan pomorac i vješt političar s čvrstim vezama na kraljevskom dvoru, ali njegova ratnička sposobnost ostavljala je dvojbe. Bio je sklon oprezu i manjkala mu je oštrina potrebna za odlučna pomorska zapovjedanja. Tada je imao oko 60 godina. Njegov glavni zadatak bio je jasan i ambiciozan. Počistiti neprijatelja s Jadrana, te ga napasti i blokirati gdje god je to moguće. Kao konkretan operativni cilj postavljeno je osvajanje jednog hrvatskog otoka, kako bi se na njemu uspostavilo trajno pomorsko uporište. Luka za opskrbu, sidrište za brodove i baza za daljnje pomorske i amfibijske operacije, koje bi omogućile kontrolu morskih pristupa i učinkovitu blokadu protivničkih linija. Zbog ostvarenja postavljenih ciljeva, flota je premještena iz Taranta u Anconu, koja je određena kao matična baza za pokretanje pomorskih operacija. Iako Ancona nije raspolagala značajnim obrambenim fortifikacijama, te stoga nije bila idealno prikladna za tu svrhu, ubrzo je započelo njezino opremanje.
Luka je opskrbljena skladištem za ugljen, a ispred ulaza postavljene su dodatne sidrene plutače za prihvat ratnih brodova. Planirano je i postavljanje zaštitnog minskog polja radi povećanja sigurnosti sidrišta. U proljeće 1866. zapovjeđeno je ustrojavanje operativne flote, sastavljene od više borbenih sastavnica. Glavninu je činila bojna eskadra, sastavljena od 6 oklopnih fregata, uz pomoćnu eskadru sa 7 drvenih fregata i 3 korvete navijak. Osim njih, formirana je i opsadna eskadra, u čijem su sastavu bili jedan oklopni ovan, jedna oklopna fregata i 2 oklopne topovnjače. Svakoj je eskadri dodijeljena po jedna brza izvidnica i brod za vezu, čime je osigurana učinkovita komunikacija i izviđanje na otvorenom moru. Admiral Persano uporno je zahtijevao od ministarstva brže brodove za vezu i uvođenje suvremenijeg naoružanja. 3 najvažnije oklopnjače, Red Italia, Palestro i Varese, ubrzo su opskrbljene svakom po 2 Armstrongova topa kalibra 150 funti, otprilike 20 cm. Ovo je oružje bilo revolucionarno. Radilo se o topovima s punjenjem i zatvarača, što je ubrzavalo brzinu gađanja, dok su uždebljene cijevi povećavale domet i preciznost projektila. Za razliku od njih, stariji topovi glatkih cijevi ispaljivali su obične željezne kugle i imali su manju preciznost i domet. Persano je uputio opće smjernice za vođenje bitke, prema kojima se flota dijeli na oklopljenu i neoklopljenu skupinu. Ako bi oklopna flota prešla u ustroju brazdu, što je bio tradicionalni način mornaričkog ratovanja, neoklopljeni brodovi trebali su formirati paralelnu brazdu pokraj nje. Kada bi oklopljaci prešli u čelni ustroj, drveni brodovi trebali su se ustrojiti iza njih u drugi čelni ustroj. Oklopnjača Affondatore trebala je djelovati izvan glavnog ustroja kako bi podupirala zastavni brod i prekrivala ugrožene dijelove bojne crte. Affondatore je ubrzo postao Persanova obsesija. Taj brod, još u izgradnji u engleskom brodogradilištu, imao je željezni trup i 2 rotirajuće kupole naoružane svakom s po 2 Armstrongova topa od 300 funti. Glavno oružje trebala je biti pramčani ovan, dug oko 2,5 metra i postavljena ispod razine mora. Persano nije htio ući u sukob bez tog moćnog broda i zbog njegova dolaska odgađao je svaku akciju. Na sjevernoj strani Jadranskog mora, Austrijsko carstvo posjedovalo je 4 strateški važne luke: Veneciju, Trst, Vis, dok je operativni centar mornarice bio smješten na poluotoku Istri u dobro prirodno zaštićenoj luci Pula. Austrijska ratna mornarica osnovana je 1797. godine, prvotno pod nazivom Austrijska i mletačka mornarica, što je bilo logično budući da je većina posade i časnika poticala s mletačkog područja carstva, bogatog pomorskom i vojno-povijesnom tradicijom. U početnom razdoblju, komunikacijski jezik na svim razinama bio je Veneto, a i nakon uvođenja njemačkog kao zapovjednog jezika, na brodovima se i dalje čuo venecijanski dijalekt koji su koristili i časnici školovani u Marino Collegeu u Veneciji. Mornare su regrutirali na dobrovoljnoj osnovi, a većinu su činili Hrvati i Italijani iz Istre, Primorja i Dalmacije, koji su razvili specifični palubni žargon, mješavinu njemačkih, talijanskih i hrvatskih izraza. Godine 1866. na čelu austrijske flote nalazio se kontraadmiral Wilhelm von Tegethoff, hrabar i odlučan zapovjednik koji je sa svojih 39 godina bio iznimno mlad za takav visoki čin. U svojoj 18. godini stupio je u austrijsku mornaricu kao kadet mornarice i sljedećih 20 godina stjecao je operativno i borbeno iskustvo širom svijeta. Najveće taktičko iskustvo stekao je zapovjedajući austro-pruskom flotom u sukobima s brojnijom danskom pomorskom eskadrom kod Helgolanda 1864. Iako je njegov brod Schwarzenberg pretrpio značajna oštećenja, uspio je prisiliti dansku flotu na povlačenje, demonstrirajući izvrsne zapovjedničke sposobnosti i odlučnost u borbi. Kada je preuzeo zapovjedništvo nad austrijskim pomorskim snagama, Tegethoff ih je zatekao u zapuštenom stanju, no brzo je uvjerio bečku vladu da je hitno potrebno ojačati flotu. Ponos flote činile su oklopnjače. Ferdinand, Max i Habsburg brzo su dovršavane i naoružavane starijim topovima glatkih cijevi kalibra 48 funti. Oklopnjača Don Juan de Austria dobila je pojačanje trupnog oklopa na mjestima gdje je bio nedostatan, dok je fregata druge klase Novara, opremljena jedrima i parnim strojem, popravljana ubrzanim tempom. Drvene fregate također su privremeno oklopljene sidrenim lancima ili željezničkim tračnicama. Stari linijski brod Kaiser, za koji se smatralo da neće izdržati plovidbu otvorenim morem, ipak je obnovljen i ojačan, jer je bio naoružan s 90 topova i mogao je biti koristan u borbi izgliza.
Do 4. srpnja svi aktivni brodovi koncentrirani su u sidrištu Fažanskog kanala, raspoređeni u 4 borbena reda. Operativna eskadra sastojala se od oklopnih fregata, fregata Navijak, topovnjača Navijak i parobroda s bočnim kotačima. Tegetov je izabrao Ferdinanda Maxa za svoj admiralski brod i zastavni brod prve divizije. Sve mjere koje je poduzela Austrija stvorile su flotu modernu i spremnu za rat, no unatoč tim naporima, omjer snaga i dalje je bio uvelike nepovoljan u odnosu na Talijane. Posebno je važno istaknuti sustave komunikacije koji su sredinom 19. stoljeća bili u uporabi, a koji će se pokazati presudnima u nadolazećoj bitci. Žični telegraf bio je najbrži način prijenosa informacija na kopnu, omogućujući trenutno prenošenje poruka s jednog kraja carstva na drugi. Polaganjem telegrafskih kabela po morskom dnu uspostavljena je veza između kopna i otoka. U upotrebi je bio i optički telegraf, koji je zahtijevao liniju vidljivosti za prijenos dogovorenih signala. Komunikacija između brodova odvijala se putem prijenosa poruka brzim parobrodima Navijak ili signalnim zastavicama, kojima je komandni brod prenosio trenutne zapovjedi svim jedinicama u eskadri. Nakon kopnene pobjede kod Kustodže, Tegetov je dobio odobrenje za ofenzivne pomorske akcije i većinom svoje flote isplovio prema Anconi. Za zapovjedni brod odabrao je Ferdinanda Maxa. Oko 3 sata ujutro, izviđački brod Elizabeth uočio je talijanski krstaricu esploratore u patroli ispred luke, te je ubrzo otvorio vatru. Uz potporu drugih lakih brodova, prisilio je esploratore da se povuče prema obali. Uskoro se cijela austrijska flota pojavila pred Anconom. U luci i u njezinoj neposrednoj okolini zatečena je nespremna talijanska flota. Red Italija bila je pogođena požarom, dok se Red i Portogalo nagnuo na bok zbog nepravilnog ukrcaja ugljena. Oklopnjača Ancona je imala rastavljen stroj. Maria Pia je prva krenula prema neprijatelju, no admiral Persano zaustavio ju je i naredio da pričeka dok cijela flota ne bude spremna. U nastaloj konfuziji došlo je do sudara Maria Pia i San Martina. Kada su se brodovi napokon ustrojili, talijanska flota krenula je u suprotnom smjeru od Austrijanaca. Persano je nastojao dobiti vrijeme kako bi održao ratno vijeće i omogućio formiranje 2 borbene brazde, no do trenutka povratka brodova ispred Ancone, Tegetovova eskadra već se povlačila prema Puli. Tegetovov cilj nije bio odmah prihvatiti borbu, već izmjeriti snagu protivnika, dodatno uvježbati posade i podići moral. Iako se povukao pred nadmoćnijom flotom, ova hrabra provokacija povećala je njegovu reputaciju i pojačala povjerenje u posade. Za razliku od njega, Persano je suočen s oštrim kritikama u javnosti zbog navodne paraliziranosti, moralne slabosti i strateške nesigurnosti. Pod pritiskom, Persano je morao poduzeti akciju, te isplovio s flotom bez jasnog cilja, kružio nekoliko dana centralnim dijelom Jadrana i, na nezadovoljstvo časnika i posade, vratio se u Anconu. Admiral je čekao dolazak Affondatore, ne želeći krenuti u bitku bez potpune operativne snage. Otok Vis je planinski otok dug 17 km, a širok 8 km. Smješten u središnjem dijelu Jadrana, 43 km udaljen je od dalmatinskog kopna. Na istočnoj strani otoka nalazi se naselje i luka Vis, dok je na zapadu luka Komiža. Otok ima i 2 manje pomoćne luke, Rukavac i Rogačić. Najviši vrh otoka, Hum, kroz povijest je služio kao strateška osmatračnica. Za vrijeme i nakon Napoleonovih ratova, otok su zauzimali Englezi koji su izgradili nekoliko utvrda. Nakon što je Austrija 1815. godine naslijedila otok, pojačala je njegovu obranu dodajući dodatne bitnice za cjelovitu zaštitu teritorija. Naselje Vis smješteno je na dnu zaljeva dugog 1,5 milju i širokog pola milje. Obranu luke činile su 4 ključne utvrde. Utvrda Kralj George, smještena na najisturenijem sjevernom položaju, dominira ulazom u luku svojom veličinom i najnovijim artiljerijskim naoružanjem. Toranj Bentić je kružna utvrda na sjevernoj strani zaljeva, jedna od glavnih obrambenih točaka.
Gospina baterija smještena je u dnu zaljeva. Utvrda je opkoljena obrambenim jarkom i ima bateriju od 8 topova na visokom nasipu, obzidanom kamenim zidom. Glavna zgrada s prizemljem i katom služila je kao zapovjedništvo otoka i vojarna za časnike i vojnike. Utvrda Wellington, kružna je utvrda na južnoj strani luke, opremljena sa 6 topova i optičkim telegrafom. Uz samu obalu Austrija je postavila nekoliko dodatnih baterija. Mamula, Robertson i Šupurina na južnoj strani, te Schmidt na sjevernoj strani. Na uzvisinama iznad mjesta Vis nalazile su se baterije Sveti Andrija i Sveti Kuzma. Iako su bitnice sredinom 19. stoljeća već bile djelomično zastarjele, i dalje su doprinosile snažnoj obalnoj obrani otoka. Vis je imao i telegrafsku vezu s kopnom. Podvodni kabel preko Hvara vodio je do Splita, odakle su se informacije prenosile prema Puli. U Viškoj luci nalazi se i unajmljeni Lloydov parobrod Egito, koji nije bio naoružan, a služio je kao izvidnica i u transportne svrhe. Posadu otoka činilo je ukupno 1833 vojnika, naoružanih sa 88 obalnih topova. Glavni zapovjednik otoka bio je pukovnik David Urs de Margina, Rumun iz Transilvanije.